prvo kolo protiv Olimpijakosa, naravno jedna vrlo, vrlo teška utakmica. Olimpijakos je jedna od onih momčadi koja s pravom očekuje da će se boriti za naslov prvaka Europe ove godine. Oni ulaze u ovih nekakvih 5-6 najboljih momčadi Europe u ovom trenutku. Ne samo to, vodi Hrvoje Koljanin koji je prošlu godinu bio s nama i ako nas netko poznaje, to je sigurno da nas poznaje on. Veliki ispit za nas, velika momčad i uvijek je teško igrati protiv Olimpijakosa na njihovom bazenu, ali mi smo dosta dobro ušli u ovu sezonu. Pokazali smo ono što smo i najavljivali, da imamo jednu širinu unutar momčadi. Možda smo na nekim pozicijama malo slabiji,